Imamo pitanje jednog gledatelja i mislim da će odgovor biti jako zanimljiv, da će biti od pomoći pogotovo mnogim novima u kriptu i zato ostanite, vidimo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, danas odgovaramo na jedno važno pitanje, barem ja mislim da je važno. Želim vam dobrodošlicu svima na kanal Kripto Tema, ako još niste tu dolje negdje možete se slobodno pretplatiti. Naravno, ako želite podržati ovaj kanal možete dati jedan jedini like na ovaj video večeras u 8 sati. Ako ste član kanala vidimo se u live streamu za članove. A sada idemo na pitanje koje je postavio jedan dragi gledatelj u komentaru ispod jednoga od videa. Kaže gdje ja kupujem Cardano, Binance ili gdje brate, gdje da kupim, na koji sajt da mi stoji tako da 2025. godine jel ima rizik da sajt propadne i slično. Ovo je jako važno pitanje, pitanje koje će mučiti mnoge početnike, pitanje na koje i neki koji su duže u kriptu još ne znaju odgovor jer jednostavno ulete uh, u, u nekom stanju lude euforije i ne razmišljaju kasnije o posljedicama što se može dogoditi ako nešto krene krivo i zato ću reći čovjeku nije bitno gdje ja kupujem kardano, gdje ja kupujem bilo koju kriptovalutu. Želim reći tebi i bilo kojem početniku neke, ba, gledajte, Ništa na ovom kanalu nije financijski, ništa na ovom kanalu nije kripto savjet, ništa nije bilo, nije i neće biti savjet. Ja samo govorim svoja mišljenja, kripto tržište je rizično, vi za sebe napravite vaše vlastito istraživanje prije bilo kakvog poteza. Međutim, odlučili ste, početnik ste, odlučili ste potrošiti neke dolare, odlučili ste kupiti neku kriptovalutu ili neke brmble. Brmble su najgore među nama, znači brmble su šitare, brmble su ono, u Brnble ulazite što se spremni sve izgubiti, znači tako mi ovdje na kanalu zovemo one najgore među nama tokene, kojnove, Brnble, teške Brnble. Međutim, ti želiš kupiti Cardano, želiš kupiti Bitcoin, želiš kupiti bilo što, najvažnija stvar koju trebaš znati je nisu to sajtovi. To su kriptomjenjačnice koje imaju svoje web stranice, koje imaju svoje aplikacije, neke imaju svoje poslovnice fizičke, uglavnom. Ti želiš kupiti kriptovalute kao što želiš u nekoj mjenjačnici razmijeniti uh, uh, dinare u eure, dolare u jene ili bilo što. Ono najvažnije što moraš zvati, znati. Ti dolaziš na kripto mjenjašnicu, ovo je kripto mjenjašnica, praviš nalog, registriraš se, imaš tamo svoj username, ime, prezime, uh, osobnu iskaznicu, ovako poslikaš im, uh, to se zove KYC, uh, know your cost customer, znači oni funkcioniraju kao bilo koja druga banka, napraviš tamo svoj nalog i ti tamo ćeš kupiti neku kriptovalutu. Zadržati to do 2025. godine, moje mišljenje je da je utopija, da je kockanje, da je ludost. Napraviti nalog na nekoj kripto mjenjačnici kupiti kriptovalute i zaboraviti dvije godine. Mi imamo situaciju prije 2-3 mjeseca, jedna kripto je objavila da propada, dali su 30 dana rok svima da povuku svoja sredstva svima koji imaju naloge 38% ljudi je samo povukla svoja sredstva. Šta je s ostalima? Svačate tako i ovo. Kad si kupio na kriptomjenjačnici kriptovalute, tvoj idući zadatak je da si nabaviš kriptonovčanik. Kriptonovčanika imamo skupih, jeftinih, lijepih, ružnih, uh, malih, velikih, svakakvih. on je imao trezor pa su ga uhvatili na granici uh, u Crnoj Gori pa su mu našli u Guzici trezor. Ljudi, trezor je volik, ja ne znam kako je to stalo. Znači, ako misliš kao Du Kvon ići u neke druge države i skrivat svoj novčanik na ko zna kakvim mjestima, onda si nabavi neke malo uže. Šalim se naravno. Izbor kripto novčanika ostavljam za tebe koji ovo gledaš, ali svakako ti savjetujem da si ga nabaviš bilo koji, bilo gdje. I sada imamo kripto novčanik. Ti sa svoje mjenjašnice pošalješ te svoje kriptovalute na kripto novčanik i tada možeš službeno reći da su one tvoje. Hoćeš ti čekat 2024, hoćeš čekat 2025, 20 i ko zna koju, nebitno je, tvoje kriptovalute su na tvom kriptonovčaniku i to je to. Za godinu 2-3, kada odlučiš prodat svoje kriptovalute, Pogledat ćeš na tržištu koje mjenjačnice su aktualne, da li su neke propale, da li neke postoje, koje su najveće, šta ja znam. I nakon tih par godina Naći ćeš neku mjenjačnicu, napravit ćeš opet nalog, ime, prezime, osobna iskaznica, QIC, bla, bla, bla. I poslat ćeš sa svog novčanika svoje kriptovalute na tu mjenjačnicu. Na toj mjenjačnici ćeš te kriptovalute prodati i onda ćeš te dolare isplatiti sebi na banku, na primjer. Evo, ovo je jedan, jedan kroz jedan najjednostavniji primjer. Ako je ikome među vama ovo bilo od pomoći, ako je ikom pomoglo, Dajte jedan jedini like ovom videu, prokomentirajte neka svoja iskustva, svoja mišljenja dole, vidimo se večeras u 8 sati u live streamu i nemojte zaboraviti hvata za ostatke, šorceva imamo dosta, pratite vijesti na www.kriptoteme.io i mi se vidimo uskoro i ovdje na kanalu i tamo na portalu. Pozdrav!